Ja bih htio samo da bude jasno da ja nisam ništa najavio, dakle, nego sam u razgovoru zapravo sa novinarkom komunicirao o različitim modalitetima koji postoje u tom kontekstu. Meni se osobno ta ideja čini vrlo prihvatljivom. Zašto se to prije nije događalo, nisam siguran, ne mogu vam odgovoriti na to pitanje. Ono što je bitno istaknuti, s obzirom da sam i sam pratio malo i medijske napise i članke koji su obrađivali ovu temu, mislim da je u dijelu javnosti zavladao nekakav strah ili skepsa. Dakle, ovo ni na koji način zapravo ne služi Republici Hrvatskoj, dakle, punjenju državnog proračuna, niti je državni proračun ugrožen na bilo koji način, niti imao bilo kakvih problema sa likvidnošću, sa financiranjem, otplatom svojih obveza, nego anticipirajući zapravo određena kretanja, a ja sam osoba koja voli gledati godinu, dvije dana unaprijed, ukoliko dođe do nekakvog značajnijeg povećanja kamatnih stopa, s obzirom da građani imaju prilično velike iznose depozita trenutno na računima u bankama, na koje primaju vrlo niske kamatne stope, učinilo bi se to kao jedno zgodno rješenje da se zapravo građanima omogući da sudjeluju dominantnije i u tom vidu financiranja i ostvarivanja, dakle, određenih prinosa i kapitalnih na svoju imovinu financijsku. Dakle, ne radi se o nikakvom iskorištavanju, da tako kažem, građana, nam je to potrebno kao vladi, u smislu da sad ne možemo se nije zadužiti pa smo postavili zapravo prema građanima, nego mi se čini da je onako fair i pošteno, ako već plaćamo nekakve kamate koje su prilično visoke, da ih ponudimo možda i građanima.